U ovoj epizodi Fresh Refresha prisjećamo se neposredne ratne prošlosti i ratnih zločinaca kao ministara, te neuspjelih pokušaja ustavnih promjena. Razgovaramo i o budućnosti u svjetlu nedavnih političkih promjena i previranja. Od žene i muškaraca Kruščice saznaćemo kako su pružili otpor beskrupulozne sprezi politike i kapitala, te pokazali da je drugačija budućnost ipak moguća. Fresh Refresh, BiH 25 godina poslije. Politika, nedjeljom u 17.05, repriza u 23.05 na Al Jazeera.